Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Danas zaranjamo u jednu, rekao bi, dosta važnu temu, ali često izbunjujuću, osiguranje doma. Znači, kuća-stan. Što točno pokriva ta polica? Na što paziti? Ajmo to malo razjasniti. Evo, za početak često čujemo osiguranje kuće ili osiguranje stana. Ali ispravnije je reći osiguranje imovine, zar ne? Što se spada pod tu imovinu? Točno, dobro ste to primijetili. Osiguranje imovine zapravo pokriva dvije ključne stvari. Prvo, tu je građevinski dio. Zidovi, krov. Da. Zidovi, temelji, krov, fasada, balkoni, znate, sve one ugrađene instalacije, struja, voda, plin, podne zidne obloge, u biti sama konstrukcija. A onda, druga stvar su stvari u kućanstvu ili pokretnine, kako ih zovemo. To je namještaj, tehnika. Upravo to. Namještaj, kućanski aparati, elektronika, odjeća, osobne stvari. Ovisno o paketu, nekad tu mogu ući i recimo umjetnine, nakit, čak i gotovina do nekog limita. Aha, super. Znači, možemo birati, recimo, osigurati samo zidove ili samo te stvari unutra, ili postoji opcija za oboje zajedno? Tako je, da. Većina osiguravatelja nudi baš te tri opcije, pa se može prilagoditi stvarnim potrebama. I, što je važno, ne osigurava se samo nekretnina gdje živimo. Nego? Pa može se osigurati i ona koja se iznajmljuje. Apartman, vikendica. To je dobro znati. A sad, ajmo na ono što nas, vjerujem, sve najviše brine. Nepogode i rizici. Tu postaje, stvarno zanimljivo. Potresi su nam, nažalost, svima nekako u svježem sjećanju. Što s tim? Da, potresi su specifični i ovdje je važno odmah reći, najčešće nisu pokriveni onom osnovnom policom. Znači, treba dodatno. Obično je to minimalna jačina potresa. Često se spominje 5 stupnjeva po MCS ljestvici, da bi se šteta isplatila. 5 stupnjeva? To nije malo. Nije, da. A i cijena tog dodatka naravno ovisi i o tome gdje se nekretnina nalazi, u kojoj je seizmičkoj zoni. Jasno, logično. To je baš bitna informacija kod ugovaranja. A poplave, tu često bude zabune, zar ne? Nije svaka voda ista, kako bi se reklo. Točno. Tu treba paziti na termine. Osnovno osiguranje od rizika poplave pokriva štete od, recimo, prirodnih poplava. Izlijevanje rijeka, mora. Da, izlijevanje rijeka, jezera, mora ili, recimo, bujice zbog nekih ekstremnih kiša. Ali... Ako pukne cijev u stanu. Ili se izlije voda iz perilice, na primjer. To spada pod rizik izlijeva vode. A to je često drugačije pokriveno. Nekad je u osnovnom paketu, nekad nije, nekad se mora posebno ugovoriti. Treba provjeriti uvjete. Znači, nije isto puknuće cijevi i kad drava naraste? Nije u smislu pokrića. I još nešto važno. Šteta koja nastane kasnije od vlage ili gljivica, to obično nije pokriveno. Dobro je to znat, te finese. Da ne bi bilo iznenađenja poslije. Osim vode, vatra. Očito velik rizik. Ali što točno osiguranje smatra požarom? Pretpostavljam, nije baš ako mi nešto malo zagori na tavi. Pa uglavnom ne. Definicija požara u uvjetima je obično vatra koja nastane izvan predviđenog mjesta, recimo ognjišta, kamina, peći, ili ga napusti i širi se sama nekontrolirano. Znači, ako zagori ručak na štednjaku ili tinja opušak, ali se ne proširi plamen. To najčešće neće biti pokriveno tim osnovnim pokrićem od požara. Treba baš nastati vatra koja se sama širi. Razumijem. Spomenuli smo i ono prokišnjavanje. Čest problem, pogotovo u zgradama. Što s tim? Da, ali ne postoji baš polica za prokišnjavanje kao takva. Pokriće ovisi o uzroku. Ako je kriv krov zgrade, to su zajednički dijelovi. I to bi trebalo ići iz osiguranja zgrade. Tako je, ako zgrada ima policu. A ako curi iz stana iznad vas, tu je onda potencijalno kriva njegova polica osiguranja od odgovornosti ili možda vaša vlastita polica ako imate ugovoren taj rizik izljeva vode na način da pokriva i to.
Komplicirano nekad, a? Može biti, da. Zato treba čitati uvjete. Dobro. Uz ove, recimo, elementarne nepogode i kvarove, što još police pokrivaju? Provale, recimo. Naravno. Ovisno o odabranom paketu, police vrlo često pokrivaju i provalnu krađu, pa onda razbojništvo, vandalizam, znate, ono namjerno uništavanje. Grafiti, razbijanje. Da, takve stvari. Onda lom stakla, udar groma, tuča, oluja. Stvarno, spektar može biti dosta širok. Kad se sve to nabroji i zvuči kao da bi moglo biti skupo. Koliko zapravo košta takvo osiguranje? Taj neki miran san? Pa, znate, cijene se kreću već od nekih, recimo 40-50 eura godišnje za neke osnovne pakete, što je zapravo, kad pogledate, prilično povoljno. Stvarno, to je manje od kave tjedno. Otprilike, da. Naravno, konačna cijena ovisi o puno toga. O kvadraturi, pa o starosti nekretnine, novogradnja je često jeftinija za osigurati. Aha. Onda lokacija, naravno, zbog rizika kao što je potres, pa način korištenja, jel se unutra živi ili se iznajmljuje. I naravno, ovisi o tome koje sve pokriće odaberete. Što više pokrića, logično, viša cijena. Jasno. Znači, stvarno nije neki ogroman trošak za osnovnu sigurnost. Ali kako se onda snaći u svim tim ponudama? Različiti osiguratelji, različiti paketi. Tu, pretpostavljam, uskače Compare. Kao vodeća platforma ne samo za usporedbu osiguranja, nego i telekom usluga, kredita. Apsolutno. Usporedba je ovdje ključna, jer uvjeti i cijene stvarno variraju i nije uvijek najjeftinije ujedno i najbolje, jel tako? Nego treba vidjeti što se dobiva za tu cijenu. Upravo to. Treba pronaći policu koja odgovara baš vašim specifičnim rizicima i naravno vrijednosti vaše imovine. Dakle, da rezumiramo nekako, osiguranje doma je pametna investicija, štiti našu često najvrijedniju imovinu. Ali ključno je razumjeti što točno ugovaramo. Baš tako. I možda, evo za kraj, jedno važno pitanje za sve koji slušaju. Jesmo li provjerili pokrivali naša trenutna polica, ako je imamo, sve što nam treba? Posebno ako se vrijednost imovine promijenila, ako smo nešto ulagali, pokrivali adekvatno rizike danas? Dobro pitanje za razmišljanje. Za sve koji žele bezbrižnije spavati i možda provjeriti svoje opcije, usporedite ponude osiguranja kuće ili stana na compare.hr. Brzo je, jednostavno, a njihovi agenti nude i besplatnu pomoć i savjetovanje.